Zašto sam u krugu prijatelja? Pa kod mene je taj odgovor vrlo jednostavan. Zato što mi je tu lijepo. Zato što mi je tu puno bolje nego li mi je bilo u životu prije toga. Iako sam odgajan sa Bogom, roditelji su me naučili vjerovati u Boga. Ipak to što mi je Bruno objasnio, što mi je on rekao kako doći do Boga, kako doći do Božje pomoći, to je nešto stvarno veliko. Sjećam se, tek 10 godina sam u krugu prijatelja i sjećam se kako je bilo prije. Bio sam nervozan, uvijek mi se žurilo. A sada mi je Bruno objasnio kako voljeti, kako oprostiti, kako biti radostan u životu. I zato želim uvijek ostati uz Brunu i u krugu prijatelja Brune Greninga.